3, 2, 1, dub. Neviđeno dobar show. Neviđeno dobar show. Dub, 6.10.23. Hej Majo, dobila sam jednu vijest. Kakvu vijest? Da te odjel integracija prati. Pa pratili su me i prije. Kako to misliš i prije? Pa imala sam iskustva sa njima. Evo oni su danas naši gosti, gospođa Anita i gospođa Marta. Slave 30. godišnjicu od poslovanja. Mislim, odjela integracije. Molim naše gošće da se predstave. Ja sam Anita Lukić, voditeljica sam odjela integracije i u ovom odjelu radim, sad će biti još malo 26 godina. Ja sam Marta Vukove, socijalna sam radnica odjela integracije. U odjelu sam 7 godina i to je to. Pa možete nam nešto reći o vašim početcima? O početcima odjela integracije? Da. Pa odjel integracije je počeo djelovati školske godine 1993-1994. Što ne znači da prije nije bilo aktivnosti koje su prethodile osnivanju samog odjela. Odjel je započeo sa sustavnim praćenjem djece koje su uključena u redovni sustav te školske godine i to sa 5 slijepih učenika, 5 slijepe djece i evo do dana današnjeg se taj broj korisnika povećava, tako da se zadnjih par godina uvijek tu kreće 280, 290, 300, znači tu i tamo malo pređemo 300, ali tu oko 300 korisnika na području cijele Republike Hrvatske. A početak je bio sa 5. Evo jedno pitanje za gospođu Martu, socijalnu radnicu. Koji su uvjeti da bi jedan korisnik, da ga prati vaša integracija? Dakle, uvjeti prije svega da je dijete, s obzirom da su naši korisnici djeca od rođenja pa do završetka srednje škole, uvjet je da spada dakle, u kategoriju slabovidnih, to je da mu je ostatak vida 40% i manje, što mi utvrđujemo našom stručnom procjenom. I da pohađa redovan sustav. Koje usluge nudite? Ovako, dakle, sukladno Zakonu o socijalnoj skrbi mi pružamo uslugu rane razvojne podrške, psihosocijalne podrške, pomoći pri uključivanju u programe odgoja redovitog obrazovanja integracije, poludnevnog boravka, cjelodnevnog boravka i smještaja, smještaja radi provođenja kraćih rehabilitacijskih programa. Evo, ja bih pitala Majo, s obzirom da ne budemo samo Marta i ja pitane, kako je tvoje iskustvo s odjelom integracije i kako je to tebi bilo dok si bila u našem praćenju? Pa ja imam iskustvo još iz vrtića. Pa ništa, kad bi mi došli, mogu i nazvati asistentima ili nešto slično tome. Edukacijskim rehabilitatorima. Okay. Edukacijskim rehabilitatorima. Oni bi došli, oni bi radili neke vježbice ili oni bi vidjeli kako se ja krećem, kako sudjelujem u radu i ja mislim da su dolazi 1 ili 2 puta u mjesec, ako se ne varam, vjerovatno. Znači od vrtića sam imala i do osnovne negdje 5. i 6. razred i moja iskustva su jako dobra. Do sad svi moji edukacijski rehabilitatori su bili dobri prema meni, razgovarali smo, ja sam im pričala kako sam se ja osjećala, onda oni su isto i dosta pomagali, imala sam i knjige koje sam dobivala, tako da puno su mi pomagali u mom radu da mi olakšaju radi mog vida. Ali evo i moja kolegica Kijara je isto dobivala knjige. Pa, hoćeš reći nešto? Jel ti olakšalo školovanje? Olakšalo mi je puno školovanje i to, bilo mi je puno lakše čitati.
sam dobivala veći font i to. Tako što se tog tiče, to mi je puno olakšalo. Budući da odjel integracije ima korisnike po cijeloj Hrvatskoj, pruža li centar usluge u drugim gradovima? Pa to i je specifičnost našeg odjela, da pružamo usluge na području cijele Republike Hrvatske i tamo gdje su naši korisnici, naši učenici, tamo mi pružamo usluge. Sada, s obzirom da je Hrvatska dosta velika, mi smo nekada pokrivali sve iz Zagreba, ali je to bilo vrlo nezgodno, s obzirom da recimo do Splita treba po 5 sati, trebalo je nekad i više možda doći, onda nismo toliko pokrivali je recimo južni dio. Onda smo imali projekt jedan sa Nizozemcima gdje smo otvorili dislocirane jedinice, tako da imamo dislociranu jedinicu u Splitu i dislociranu jedinicu u Osijeku, tako da tu imamo zaposlene ljude koji žive na području Dalmacije, koji žive na području Slavonije i oni pokrivaju djecu koja su u Dalmaciji i južnije recimo, i imamo djelatnike koji pokrivaju djecu u Slavoniji. Sve što se ne pokrije iz dislocirane jedinice Split i Osijek, to se sve ostalo pokriva iz Zagreba na način da ljudi, djelatnici, edukacijski rehabilitatori sjedaju u službene aute, odlaze na teren, oni koji ne voze idu javnim prijevozom, odrade svoj posao, vraćaju se doma i drugi dan opet negdje u neki drugi grad, u neko drugo mjesto idu. Tako da evo 30 godina već radimo na taj način, pa sada i slavimo tih 30 godina na neki način i tom proslavom smo obuhvatili i naše dislocirane jedinice i Osijek i Split, ali o proslavi vam više može Marta reći, pošto se ona tu jako angažirala oko te proslave. Može. Dakle, 30 godina ćemo proslaviti, kao što je Anita rekla, i u Osijeku, i u Zagrebu, i u Splitu. U Splitu je jedna posebna obljetnica i tu proslavu, toj proslavi se najviše veselimo zato što ćemo otvoriti novi prostor. Dakle, do sada smo imali jedan mali prostor koji se pokazao poprilično neadekvatan i zahvaljujući angažmanu našeg ministarstva i Ministarstva državne imovine, dakle dobili smo novi prostor koji je u potpunosti uređen i sad je prilagođen za sve potrebe, dakle, naših korisnika i rehabilitacijskih programa. Tako da ćemo u četvrtak 12.10. u Splitu imati svečano otvorenje tog novog prostora i veselimo se svim našim gostima koji su potvrdili dolazak. A u ponedjeljak 9.10. u Osijeku u Kulturnom centru otvaramo izložbu Nevidljive slike. Dakle, to je izložba slika naših korisnika. Dakle, izložbu je postavila naša profesorica likovnog Tanja Parlov i za kraj, dakle 20.10. ovdje u Zagrebu imamo svečano obilježavanje, dakle 30-godišnjice odjela integracije gdje imamo predstavljanje odjela i dakle prikazat ćemo sve ono što radimo, čime se bavimo i to ćemo proslaviti dakle sa svim našim uzvanicima od ministarstava i socijale i obrazovanja i naših suradnih ustanova i udruga s kojima surađujemo i dijela naših korisnika i naravno naših kolega ovdje iz centra. Imam ja pitanje. Hoće biti ovaj moj čovjek Toni u Splitu na proslavi? A Tonija pustiti da ide na javni nastup je rizično. Ali nije. Da kad bi angažirali Maju, Maja je da ga strukturira. Maja je samostalno kontrolirala ovdje 12 korisnika odjela integracije 25.11.2022. godine. Jedan od pamtljivih dubova kad se Maja suočila sa Tonijem, Norom i ostatkom bande koja je tu bila na završnom tjednu. Eto, onda ćemo odmah najaviti da od 24. do 26.11. opet planiramo završni tjedan osmaša i ove godine ih imamo 24. Pa čisto da se... Zato smo dvije. Dođemo sa grupe, jedna grupa, jedna druga. Ali možda neće biti svi. Možda neće svi doći, ali evo, na popisu ih je 24. Pa ove sad. godine smo dvije, pa će ja olakšat Maji.
Pošto svi imate iskustvo više nego ja, mene bi zanimalo što je to završni tjedan. Pa završni tjedan je jedna od aktivnosti odjela integracije koja, ja mislim, ne veseli samo naše korisnike nego i nas djelatnike, iako je to za nas znači između ostaloga radni vikend, ali žao nam je što ne možemo biti i više. Sada kako nemamo dovoljno prostora, to više nije tjedan nego je vikend, pa traje od petka do nedjelje popodne, a cilj nam je na neki način okupiti naše korisnike koji su uključeni u redovne škole na području cijele Republike Hrvatske, a koji su učenici 4. ili 8. razreda, znači da dođu k nama u centar, da se malo međusobno upoznaju, podruže, a istovremeno mi odradimo potrebne procjene tako da vidimo koliko su spremni 4. za prelazak u 5. razred, 8. što bi bilo dobro, koja srednja škola, koliko su spremni dalje za nastavak srednjoškolskog obrazovanja. Mislim da se naši korisnici tu, naša djeca, jako tu narade i bude vrlo dinamično u tih par dana, ali koliko čujemo odlaze sa lijepim iskustvima, sklapaju se prijateljstva, ostaju često i u kontaktu nakon svega i puno puta dobivamo povratnu informaciju da bi dobro bilo da to nije samo u 4. i 8. razredu, nego da se to provodi svake godine. Mi se nadamo da ćemo jednog dana doći organizirati takve susrete. Sad kako smo na vikendu i evo prošle godine smo nakon korone imali susret gdje smo više stavili naglasak čak na druženje i prioritet na druženje, a manje možda na procjene, tako da smo procjene odrađivali na drugi način. I evo i prošle godine su iskustva bila dobra, ali evo prošle godine ste i upoznali naše osmaše pa ste vidjeli kako je, što je Mirko rekao, banda koja je bila tu. A Maja, kako je tvoje iskustvo o završnom tjednu? Za 4. razred ili 8? Oba su pala. Za 4. Ne sjećam se, ja sam te sam godine isto došla u Zagreb, pa kao, mislim ne sjećam se točno sad, sjećam se da smo išli u zoološki vrt, da se sjećam. 8. možda više, pa meni je bilo dobro, bila sam od, 5 dana da je to bilo, radili smo procjenu matematike, hrvatskog jezika, engleskog. Moram reći da toga više nema. Sad kako je vikend. Da. Znam da smo išli u kino, a vjerojatno smo još negdje išli, ali ne sjećam se. Uglavnom bilo je aktivnosti, imali smo i karaoke, koliko se sjećam. S nekima jesam ostala u kontaktu, s nekima ne, ali meni je iskreno bilo lijepo to iskustvo. 5 dana družiti se sa vršnjacima. Jel bi preporučila i drugima da dođu? Pa bi preporučila. Marko je uvijek spominju završni tjedan, kako je on upoznao ovog onog, sjeća se ovog onog sa završnog tjedna, tako da definitivno jedan event koji vrijedi doći na njega. Mene zanima ovako kao profesora povijesti, malo više detalja o tom početku. Znači imali ste samo 5 korisnika na početku. Da, imali smo 5 slijepih korisnika. I tada, kako su do tada, dok se nije počelo raditi na sustavnom praćenju djece koja su uključena u redovnu školu, djeca su uglavnom dolazila kod nas u školu i kod nas u školi su dobivali sve što im je bilo potrebno. Znači od nastave, od obrazovnih sadržaja, popodne u odgoju, dio koji se odnosi na odgoj, svakodnevne vještine, znači sve su dobivali kod nas u centru. Onda kad se počelo to raditi na terenu, onda je negdje i ideja bila da se sve što su naša djeca imala kod nas u centru, da im se omogući i da imaju na terenu, ali naravno da su sa svojom obitelji, da se ne moraju izdvajati iz obitelji. A da bi se sve to uspjelo, svakako bi dobri bi bili što češći obilasci na terenu, tako da su naši prvi učenici imali obilazak uglavnom svaki tjedan. Naročito kada je u pitanju bio slijepi učenik, tu se jako gledalo na to
da učenik ima svaki tjedan našu podršku, kao i učitelji u školama, za razliku od danas, kada nažalost nemamo ni jednog učenika, to jest imamo mali broj korisnika, recimo djeca u ranoj razvojnoj podršci, tu se još trudimo da imaju svaki tjedan ako je i kako moguće dok su mali, ali malo koji slijepi učenik ima svaki tjedan da ima našu podršku, a to je nešto čemu i dalje tu težimo i što bismo voljeli, a to ćemo zapošljavanjem, kako nam ministarstvo bude dozvoljavalo zapošljavanje novih ljudi, tako ćemo i mi uspijevati podići kvalitetu naše usluge. Ono što je isto tako velika razlika u odnosu na nekad, nekad se to nije podrazumijevalo da su djeca uključena u redovne škole, tako da je podrška koju smo pružali kako obitelji, tako i školi uvijek bila dobrodošla. I svi su bili sretni kad dolazimo, za razliku od danas kada se ta podrška podrazumijeva i kada se na to gleda kao nešto sasvim uobičajeno, normalno i tako da s jedne strane je uvijek bilo lijepo kad vam se neko obraduje, kad prevalite određeni put, dođete pa vidite nasmijana lica, a za razliku od danas kada dođete pa nisu uvijek nasmijana lica. To je 300 korisnika, a koje dobne skupine pokrivate? Pa u principu, s obzirom na usluge koje pružamo, naše dobne skupine su dakle od rođenja. Stvarno smo imali dijete od 3 mjeseca pa do završetka srednje škole, dakle to je do nekakvih dobi, 19, eventualno 20 godina ukoliko je bila neka odgoda ili nešto, ali to su naše dobne skupine, dakle od rođenja do kraja srednje škole i onda se tu opraštamo s njima i prepuštamo ih dalje. Neke od njih pošaljemo malo i ranije od nas, dakle u našu srednju školu, pa se oprostimo s njima na kraju 8. razreda. Ja bih samo napomenula još da je to jedna od ljepote našeg posla, što radimo s djecom od malena, pa evo imamo priliku do završetka srednje škole, jer jako je lijepo pratiti koje se promjene događaju, kad znate dijete kako je bilo kad je bilo malo, kad ste ga prvi puta vidjeli i onda kako odrasta i kako ono jednog dana odlazi u svijet i onda je lijepo biti dio toga. Rekli ste da je 20.10. proslavate godišnjice, možete nam nešto reći o tome? Pa evo, 20.10. je dakle nekakvo završno obilježavanje tih naših 30 godina integracije. To je u Zagrebu, to smo stavili kao nekakvu završnicu, grand finale cijele proslave. Nadamo se da ćemo uspjeti svim sudionicima dakle približiti što odjel radi, na koji način i da će svi vidjeti koliko mi uživamo u svom poslu, koliko nas na terenu cijene i kako izgleda jedan dan edukacijskog rehabilitatora, tako da napokon se shvati kako to stvarno izgleda od jutra, od 4:45 pa do tamo nekih bijesnih sati na večer. I isto tako ćemo prikazati naše prostore o tome kako ih mi zamišljamo. Naše nove prostore koji su još uvijek u izgradnji. I nakon toga ćemo se, naravno, podružiti uz fancy šmensi catering. Da li bi izveli uspjeh nekog od vaših korisnika do sada? Pa jako je teško izdvojiti nekog korisnika po njegovom uspjehu, jer evo puno korisnika je prošlo kroz odjel integracije, ali nekako smatramo da svako dijete koje uspješno i završi školu i daj Bože nastavi sa životom zadovoljan, dalje da je sam sa sobom zadovoljan i sa onim što je postigao, smatramo uspjehom. A što se tiče ovako baš uspjeha koji su cijenjeni, bilo je tu dobrih sportaša koji su bili i paraolimpijci. Na državnim natjecanjima smo imali recimo iz geografije smo imali smo iz informatike, imali smo iz hrvatskog jezika, znači iz povijesti. Tako da imali smo puno uspješnih učenika i
nadamo se da ćemo imati i u buduće, ali mislim da je od svega najvažnije kad se napravi taj jedan balans, da je dijete zadovoljno, da je obitelj zadovoljna i da, ajmo to tako reći, sa što manje opterećenja idu kroz život. Hvala vam na gostovanju i eto, to je to od današnje emisije. Hvala vama Hvala na pozivu. na pozivu. Like, share, subscribe.